Izvolite. Gospodine Plenkoviću, temeljne vrijednosti Europske unije kojoj Hrvatska pripada jesu vladavina prava, neovisno pravosuđe koje je utemeljeno na pravu i pravdi, ali i slobodno tržište na kojemu svoji sudionici imaju jednaka prava. U Hrvatskoj se tržišna pravila razaraju. Toj tvrdnji svjedoče sljedeći slučajevi. I sad slušajte. U Fortenova grupi, bivšem Agrokoru, omogućili ste vlasniku PPD-a, Pavlu Vujnovcu, da s 29% kontrolira cijelu tvrtku. Tu svoju poziciju, koja je suprotna svim europskim normama, Vujnovac sustavno zlorabljuje. Vujnovčeva tvrtka Enafrut terorizira Konzum i prisiljava da otkupljuje od Enafruta robu po skupljim cijenama. Tako je Konzum primjerice izbacio međimurske krumpire tvrtke Dodlek Agro, te sada Konzum prodaje krumpir iz Francuske i ugrožene su da deseci hrvatskih radnih mjesta. Vujnovac je prisilio Konzum da proda najatraktivniji shopping centar u Zagrebu za trostruko nižu cijenu, kako tvrde stručnjaci. Vlak u vlasništvu Vujnovca je sudionik željezničke nesreće kod Novske u kojoj su poginula trojica naših sugrađana. Vujnovac je upetljan u aferu INA preko svojeg partnera Jurčevića, bivšeg agenta u tajnoj službi SOA. Vujnovac je preuzeo i Dalekovod, pri čemu je obespravio male dioničare. Prije neki dan ste dali suglasnost da PPD proda Petrokemiju, iako nije izvršio svoje obveze iz ugovora o preuzimanju. Ministar Filipović je prošli tjedan izjavio kako na njega vrše pritisak predatori koji Hrvatsku doživljavaju kao bankomat. Tko su ti predatori? Pravosuđe, inspektorat i porezna uprava blokirani su kako bi se pojedinci mogli besramno bogatiti, ali zato radnici u Konzumu zarađuju 600 eura. Liječnici imaju 3 puta manju plaću nego u Austriji, a sveučilišni profesori u Hrvatskoj zarađuju manje nego čistačice u Njemačkoj. U drugim članicama Europske unije ove opisane radnje i ovakvo djelovanje naziva se mafijom. Molim vas, pojasnite koja je uloga hrvatske vlade u navedenim slučajevima. Izvolite, predsjedniče vlade, odgovor na pitanje. Hvala lijepa, poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, cijenjene zastupnice i zastupnici, poštovana gospođo Krišto. Da, Hrvatska je europska zemlja, članica Europske unije već 10 godina i glavne i temeljne vrijednosti na kojima se bazira i naš sustav vrijednosti i članstvo Europske unije jesu i demokracija, i poštivanje ljudskih prava, i vladavina prava, i socijalno-tržišno gospodarstvo. I činjenica jest da su ljudi koji sjede na ovoj strani stola, odnosno dvorane, sjednice sabora i članice i članovi vlade itekako pridonijeli jačanju položaja Hrvatske u toj istoj Europskoj uniji, za razliku od vas koji u tom procesu niste sudjelovali kad smo se pripremali za članstvo, a ni od kad smo članica niste pridonijeli baš ništa. Dakle, to je temeljna i važna poruka da ljudi koji vas slušaju shvate o čemu se ovdje radi. Za razliku od vas, mi smo u ovih 10 godina članstva učinili ogromne iskorake za hrvatske građane, za hrvatsko društvo, za hrvatsko gospodarstvo. Prvo, ušli smo u 2 dublje integracije, u vremenu najveće sigurnosne, ekonomske, prehrambene krize, inflatornih pritisaka. Hrvatsku smo doveli i u članstvo šengenskog prostora i u europodručje. Sve nasuprot onome što vi govorite i činite, a na korist hrvatskih građana. Podaci o dolasku turista tijekom uskršnjih blagdana već vam govore da ih je bilo za 50% više nego lani. Pa onda malo promislite opipljivo kakvi će to biti rezultati za hrvatski turizam i za rast BDP-a u ovoj godini nakon Schengena i eura. Što se tiče Fortenova grupe, dakle, podsjetit ću vas da smo u 3. ili 4. mjesecu mandata naše prve vlade imali situaciju koju je Agrokor, tada najveća hrvatska kompanija, praktički krenuo u bankrot pred našim očima. Urušavao se kao kula od karata. Ne do nas, nego do poteza vlasnika i upravljačke strukture te velike kompanije koja je tada zapošljavala 60.000 ljudi u Hrvatskoj i u regiji. Intervencijom vlade nije došlo niti do pada te kompanije, niti do gubitka radnih mjesta, niti do domino efekta padanja svih dobavljača, niti je došlo do propasti malih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Podsjećam, svi su oni ostali na nogama kao i kompanija.
Isto tako je važno reći da se tadašnji vlasnik kompanije svojim potpisom odrekao te kompanije, za razliku od insinuacija koje tu u ovom krugu gdje vi govorite i još nekih drugih imputiraju nama da je neko nekome oteo kompaniju. Niko nikome ništa nije oteo, mi bili sretni da se nismo morali s time baviti. Onda imate ovdje čelnika Mosta koji je dok smo mi bili na kongresu Europske pučke stranke išao kao tada predsjednik Sabora kazneno prijaviti gospodina Todorića. Pa mu ja šaljem poruku, budući da ima političke ambicije, da promisli koga je to kazneno prijavio i ko je taj kontra njega koji se išao veseliti i gledat usred pregovora o koaliciji filmove nekih autora o tom istom Agrokoru pola godine ranije. To su vam sve činjenice i istine. Što se tiče kompanije danas, ona funkcionira na način da ima nove dioničare, nove suvlasnike, sukladno Zakonu o trgovačkim društvima, izvanredna uprava je gotova i država sa funkcioniranjem te kompanije u smislu menadžmenta i načina kako ona radi, baš nema ništa. Niti je bilo dobro da ima nešto. Ono što imamo, imamo da štitimo nacionalne interese i građana i gospodarstva, a to smo sa 6,5 milijardi eura intervencija u zadnje 3 godine učinili. I zato u Hrvatskoj funkcionira ekonomija i standard građana je više nego dobar u odnosu na okolnosti u kojima smo bili. Izvolite očitovanje. Vas Ustav i Poslovnik Hrvatskog sabora obvezuju dati odgovor. Vi to ne činite, već nesuvislo pokušavate manipulirati. Znači, vi blokirate DORH kako DORH ne bi procesuirao Vujnovca i možebitne kriminalne radnje koje sam navela. Nakon 8 mjeseci od krađe milijarde kuna u INI nema optužnice. Nakon 7 mjeseci od željezničke nesreće kod Novske nema optužnice. Ako pola milijuna ljudi odseli iz Hrvatske, ako nam se zdravstvo raspada, a jedino što funkcionira jest korumpiranje medija koje vi činite preko PPD-a i preko HEP-a, onda to više nije obična korupcija. Ovo je razaranje države, ovo je obespravljivanje svih poštenih građana u Hrvatskoj. Znači, ovo što vi činite jest veleizdaja. Po vama su zakoni i porezi za narod, a neograničena moć i bogatstvo za vaše elite. Sreća Hrvatska je što ste se potpuno pogubili i što ste se potpuno razotkrili, te će vas vrlo skoro hrvatski narod, vas i vaše gramzljive podupiratelje, pomesti u ropotarnicu povijesti. To je činjenica i to ćete vidjeti. Idemo na drugo pitanje, sada će zastupnica Danica Barić. Pravi gledatelji, hvala Isus, naš dragi Bog, Isus Krist, postoji put, istina, život, evo, malo je duži video, malo duži, nije predugačak, nadam se da ste ga pogledali cijelog, ovaj isječak iz Sabora, 2023. godina. Evo, premijer Plenković govori za Hrvatsku, kao da je u samom nekom vrhu, kao da je top država jaka, plaće jake, ono, katastrofa, Hrvatska je na dnu Evropske unije, to zna i malo dijete, i evo vidite kako on priča. To je nešto nevjerovatno, to je tako kako je. Promijenit će se, znate, Bog će promijeniti sve na bolje kada Boga prihvatimo iskreno i zamolimo ga za pomoć. Kad se pokajemo za grijehe, bit će bolje inače. Ako to ne napravimo, ako Bog bude na drugom mjestu, bit ćemo uvijek na dnu. Lijep pozdrav.